Najveća farmaceutska kompanija u Bosni i Hercegovini, Bosnalijek, postala je suvlasnik Farmameda. Nakon uspjeha na ruskom i drugim inozemnim tržištima i najava o skorom ulasku na potentno tržište Turske, Bosnalijek naglasak stavlja i na investicije u domaće kompanije te širi paletu proizvoda. Sada se stvara odlična prilika i da Farmamed u sinergiji sa Bosnalijekom svoje proizvode plasira na brojna tržišta. Uvjereni smo kako će ovo biti poticaj daljem razvoju farmaceutske industrije u BiH, istakao je direktor Bosnalijeka Nedim Uzunović.